Jedan veliki dio branitelja s područja Petrinje i petrinskog kraja dolazi kod nas godinama, dakle dolaze kod nas u našu ambulantu, u bolnici, u našu dnevnu bolnicu, na naš odjel, što naravno u ovoj teškoj ekonomskoj situaciji je za njih dodatni trošak, ne dobivaju plaćene putne troškove i praktički smo se morali nekako naći neki model da im olakšamo i da evo mi dođemo u Petrinju, našu ambulantu. Prijedlog je praktički, odnosno ideja je stara već nekoliko godina i išla je od udruga braniteljskih, dakle i s strane naše bolnice, međutim evo uspjeli smo u dogovoru sa gradonačelnikom i gradom Petrinjom ovu ideju sad realizirati na način da smo dobili ovaj zaista prekrasni prostor. Dakle, ovo je ambulanta sa 30 kvadrata i još dalje tamo soba za psihoterapiju preko 20 kvadrata sa jednom lijepom čekaonicom. Dakle, zaista moderan i ugodan prostor gdje će oni koji će dolaziti se, evo ja vjerujem, ugodno osjećati uz to što će dobiti stručnu pomoć. I grad je osigurao, dakle, sredstva svoga proračuna, to je, dakle, financira se isključivo sredstvima grada Petrinje. Danas sam posebno radostan i sretan što sam na jednom velikom, da ne kažem ogromnom jubileju 80 godina obljetnice koja na neki način raduje nas sve koji smo vidjeli upravo u ovih 10 minuta filma što je bolnica bila nekada, ne samo za Popovaču nego za sve one kojima je trebala skrb, a to su prije svega pacijenti koji su uz struku, uz nešto što se očito gaji toliko godine, pokazalo da nije došlo preko noći. To je rezultat dugogodišnjeg rada i jedne projekcije, ja bih rekao, koja ne ostaje samo za Popovaču, koja ostaje jedna dobra kvaliteta zdravstvene ustanove za našu županiju. Ona prenosi na kraju ono što je najvažnije, brigu o nekom zdravstvenom standardu i o tehničkoj opremljenosti bolnice, kao što sam vidio, a ono što kao grad Petrinja možemo biti sretni i zadovoljni je sigurno u svakom slučaju što postajemo partneri. I bili smo partneri na 5-6 aktivnosti u ovoj godini. Zadnja aktivnost je bila ambulanta za hrvatske branitelje oboljeli od PTSP-a i za njihove obitelji. Imali smo tjedan zdravlja, imali smo mamografiju, imali smo znači jednu akciju koja je bila vezana i sa Crvenim križom, sa vatrogascima, od još niza akcija koje smo obilježili u ovoj godini, što znači da i grad Petrinja ni u jednom trenutku ne želi stati da brine o zdravstvenom standardu. Posebno ovdje mogu primariju Kovač pohvaliti što smo potpisali u više navrata sporazume i dogovore oko tih aktivnosti. I ono što me veseli u sljedećoj godini, što razmišljamo da zajednički vidimo kako pomoći svim onim područjima koje
trajno zaostaju u razvoju, ali ne samo u razvoju, nego i kojima područje nije zdravstvena zaštita dostupna. Tu tražim jedno, ja bih rekao, ogromno iskustvo. Iskustvo da kroz naše udruge u gradu što prije sednemo i da dogovorimo kako i na koji način riješiti projekte. Već imamo neke značajne projekte koje su reda veličine 750.000 kuna koje idemo potpisati u ponedjeljak u ministarstvo. Evo, i ono što ćemo se bazirati sigurno da tražeći zdravstveni standard prije svega je u svakom slučaju u onim vanproračunskim sredstvima. Međutim, tu nisu samo bitna vanproračunska sredstva, tu su bitne one sve aktivnosti koje možemo dati prije svega ono što i je medicina, a to je humani rad, rad koji je ponekad i volonterski, i u tom dijelu ja se u ovoj godini zahvaljujem svima koji su obilježili ovu godinu kroz upravo taj rad, uključujući sve naše udruge na čelu, znači od udruge X, Društvo naše djeca, Mala kuća i da ne nabrajam sve ostale, sve zdravstvene ustanove koje su u našem gradu, sve zdravstvene djelatnike koji su bili na dispoziciji svim, znači, građanima kojima je trebala pomoć. Ovo je jedna točka na i. Drago mi je što sam danas ovdje i što se okupilo jako puno ljudi iz zdravstva koji znadu jako puno i vjerujte mi da ću kao gradonačelnik nastojati da iskoristim upravo to iskustvo, te ljude, da grad Petrinja ima ono što treba imati, a to je zdravstveni standard za sve građane koji žive.